Dobar dan svima i hvala vam na dolasku. Evo, drago mi je da tema dječjeg doplatka izaziva tako velik interes, budući da se radi o temi koja je uistinu bitna za socijalni standard naših građana i djece. Nama je pogotovo bitna iz perspektive nejednakosti, odnosno sprječavanja nejednakosti kao i siromaštva djece. Dakle, ono što vidimo uoči donošenja proračuna je da i dalje se ne predviđa značajno povećanje izdvajanja za dječji doplatak, što znači da se obećani univerzalni dječji doplatak za svu djecu odgađa još 1 godinu. Naime, u planu za 2025. za doplatak za djecu bilo je predviđeno oko 198 milijuna eura, a u planu za 2026. oko 194 milijuna eura, dakle čak se nešto i smanjuje. Mi smo oko univerzalnog dječjeg doplatka pitali i na Odboru za financije i tamo nam je rečeno da se čeka registar kućanstva da se donese, što će se donijeti pak tek sredinom iduće godine, i u tom smislu bi se ozbiljna reforma dječjeg doplatka koja uključuje svu djecu mogla dosta odužiti u odnosu na one razgovore koje smo imali još 2023. godine, podsjećam. Međutim, osim što se odgađa reforma koja bi uvela univerzalni dječji doplatak, dodatan problem je da se odgađa i bilo koja druga reforma kojom bi se mogli zapravo i podići broj korisnika dječjeg doplatka, dakle proširiti njegov obuhvat i podići sam iznos dječjeg doplatka, zato što znamo da su trenutno suočeni sa velikom inflacijom, da su plaće rasle, dakle životni standard je rastao, to znači da je dječji doplatak, njegova realna vrijednost je pala, i da bi se time, kako bi se zadržao ili proširio, što je bilo obećanje, sam obuhvat djece i kako bi se zadržala njegova realna vrijednost, trebali bi se povećavati, dakle, i broj korisnika i sami iznosi dječjeg doplatka. Dakle, dječji doplatak čitavu iduću godinu zapravo je zamrznut, odnosno na čekanju. I ja vas podsjećam da je Vlada obećala riješiti ovaj problem još pred izbore 2024. godine. Tada je Vlada podigla cenzuse i obećala da će tim reformama dječjeg doplatka iz 2024. godine obuhvatiti oko pola milijuna djece. Međutim, ubrzo smo shvatili da je to još jedna pogrešna procjena tadašnjeg Ministarstva rada. Tako da ono što danas imamo situaciju je ne samo to da nemamo pola milijuna djece unutar dječjeg doplatka, nego zapravo broj djece koji je obuhvaćen dječjim doplatkom danas manji je nego li prije 7 godina. Dakle, čemu se radi? Primjerice, 2019. godine broj djece koja su koristila dječji doplatak bio je 294.703. Međutim, prema posljednjim podacima iz listopada ove godine, broj djece koja prima dječji doplatak iznosi 291.547 djece. Dakle, ovaj broj se smanjio, a nije dosegao ovu brojku od pola milijuna koju je obećavala Vlada i o kojoj je Vlada govorila da će se dogoditi nakon izbora. Ja vas podsjećam da je naš zahtjev još 2023. godine bio da se donese model univerzalnog dječjeg doplatka i to po socijalno progresivnim stopama, a to znači da bi svako dijete imalo pravo na dječji doplatak, dakle takav model ima oko polovice zemalja Europske unije. Međutim, isto tako da bi oni s manjim prihodima imali veći iznos dječjeg doplatka jer je jednostavno tako sustav socijalno pravedniji. Takav model univerzalnog dječjeg doplatka zagovarali smo mi, ali zagovarali su i stručnjaci za socijalne politike. Dakle, ono što mi tražimo u ovom trenutku je sljedeće. Prvo, budući da Vlada već 2 godine, kao što sam rekla, od 2023. obećava da će uvesti univerzalni dječji doplatak za svu djecu, a sada to govore da će napraviti tek 2026. i to više ne spominju da će doplatak biti univerzalan, već samo da će obuhvat biti veći. Mi želimo da nam se da jasan odgovor da li će se uvesti univerzalni dječji doplatak i kako će taj model izgledati,
Budući da se analize rade već 2 godine, nekih rezultata tih analiza ipak bi moralo i biti u javnom prostoru, odnosno morali bismo znati kako će taj model načelno izgledati. Drugo, dok se ne donese univerzalni dječji doplatak, ne treba zaboraviti da se on treba i iduće godine širiti. Dakle, mi tražimo da se i iduće godine napravi reforma kojom bi se proširio krug korisnika doplatka za djecu, što znači i podići dohodovne cenzuse i povećati svote, jer inače imamo djecu koja više ne mogu primati, tako reći ispadaju iz mjere i nikako da se dosegne onih 500 000 koji je obećano još na izborima 2024. godine. I posljednje, ono što tražimo je kao inače, kao za sve socijalne naknade, da se dječji doplatak na godišnjoj razini indeksira i općenito to znači da se usklađuje s troškovima života i da se usklađuje s troškovima inflacije i naš klub općenito traži jasnije kriterije za izračun naknada koje bi bile u skladu sa troškovima života. Mislimo da je to možda i najvažniji zadatak koji trenutno imaju ministarstvo i vlada ispred sebe, zato što smo jednostavno u vremenu velike inflacije i zapravo nagrizanja životnog standarda građana, a u kojem se povećavaju i nejednakosti i siromaštvo određenih skupina građana koji su u riziku, kao što su primjerice starije osobe, umirovljenici, osobe s invaliditetom itd. Evo.